Hrvatska je slobodna država, ali to ne znači da ju ne možemo još dodatno osloboditi. Iako naši vojnici ratuju u Afganistanu, pravi neprijatelj skriva se u našim njedrima. Po znanstvenicima, to su Srbi i Jugoslaveni. Pitanje je kako ih prepoznati. Kako prepoznati Jugoslavena na cesti? Kada iskesi zube, kad načuli uši. Ja mislim po očima, jer se u očima vidi sve. Po šešilju i mamudzama. Usually looks dirty from... Što mislite, tko je tajni Jugoslaven u Hrvatskoj? Tužman, gospodin Franjo Tužman, dok. Maja Blagdan. Što mislite, tko je tajni Srbin u Hrvatskoj? Daniel Srb. Da Silva. Barack Obama. Kralj Tomislav. Dakle, nitko ne zna prepoznati neprijatelja. Zato smo razgovarali sa stručnjakom za srpsko pitanje, europarlamentarkom Ružom Tomašić. Prvo pitanje je da li imate oružje, da li ste naoružani, jer o tome će ovisiti ostatak intervjua. Nisam naoružana ako ne računate ruke i možda klamericu. Dobro, vidjet ćemo. Prvo pitanje, da li Hrvatska gubi svoj identitet? Da li se mi na neki način posrbljujemo? Što mislim? Mi smo sad došli sa Preradovićevog trga, Srbin. Prošli kroz Teslinu, Srbin. Došli do Strossmayerovog, Jugoslavenčina i završili na Tomislavom trgu koji je manje više pomagao Srbima i jednostavno bio njihov partner. Ti su ljudi rođeni u Hrvatskoj, ti su ljudi prihvatili Hrvatsku kao svoju domovinu i radili su na boljitku Republike Hrvatske, tako da oni su zapravo politički Hrvati. Dobro, to možemo onda reći na, ne znam, Josipa Runjanina koji je napisao muziku za našu himnu i svaki put kada čujem himnu ja se malo lecnem jer nije to baš sad neka hrvatska muzika, ali je naša himna. Dakle šta, trebalo bi biti sve jedno. Naravno da treba biti svejedno. Treba vam više značiti ili više se trebate ljutiti kad Hrvati pjevaju Sinje more svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi, ali zašto uopće ne ljubi svoj narod? Ljubi kunu, ljubi zaradu, ljubi osobne interese. To bi vam puno više trebalo smetati. Da. Početkom 20. stoljeća u Hrvatskoj, na teritoriju Republike Hrvatske, je bilo oko 25% Srba. Danas ih imamo oko 4%. Da li će nama još 100 godina trebati samo za tih 4%? Jer smo se mi uljenili. Zašto bi uopće vama trebalo da se rješavate Srba? Nije važno odakle je čovjek došao. Znači, treba znati da je ovo Republika Hrvatska, da smo ga primili, nju, njega, njih. Treba se jednostavno ponašati kao građani Republike Hrvatske, poštivati ovu državu kao svoju domovinu i to je to. Mi imamo u news baru neke Srbe. Ovo je iza kamere, Srbin. I oni ne rade svoj posao dobro. Ljeni su, nisu baš pravi radnici, agitiraju cijelo vrijeme nešto. I sad jedan kolega kaže da je to samo slučaj kod njega, ovaj drugi kolega kaže da je općenito kod njih svi to tako slučaj. Šta vi mislite? Pa ja mislim da kad se gleda na općenito na ljude koji rade svoj posao, treba gledati kako radi svoj posao, ne odakle, tko je, kakve boje, da li je visok, nizak, mal, debel, mršav, nego kako tko radi svoj posao. Nezavisno istraživanje je pokazalo da Hrvati u biti su genetski Srbi iz srednjeg vijeka, a da su Srbi danas Turci. Sad, da li je to dobro za nas, jer onda mi imamo pravo i na Bosnu i na Kosovo? Vi ste bili šef osiguranja predsjednika Tuđmana. Meni to podsjeća na onaj film Bodyguard sa Kevinom Costnerom i Whitney Houston, gdje ste vi u toj priči Kevin Costner, a gospodin predsjednik Tuđman je Whitney Houston. Da li vi isto njega ste mogli dignuti u ruke i otrčati s njim u sklonište ako je to bilo potrebno? Pa prvo ne znam, predsjednik Tuđman nikad nije pjevao, pa ne može biti kao Whitney Houston. Ali ja mislim da on bio više kao Kevin Costner i on je bio strašno u fizičkoj snazi, tako da je on mogao otrčati sam za sebe. Ne bi bilo problema s njim. Da li u biti bi Srbima u Hrvatskoj koji su u rezervatima trebalo dati da barem kasinoje vode? Da imaju svoje kockarnice i barem nekako privređuju. Koji su Srbi u Hrvatskoj rezervatima? A gdje su ti rezervati? Ova lička plemena, zar nisu oni po nacionalnim parkovima razmješteni? Pa ja mislim da oni nisu u rezervatima, jer imate vi i Hrvate u Lici koji žive, koji su izolirani. Tako da malo deplasirano govoriti na taj način. Otac Hrvatske domovine je Ante Starčević. Njegova majka je bila pravoslavka. Da li to znači da je baka Hrvatske domovine Srpkinja? Ja ne znam zašto nastojite pitati ta glupa pitanja, jer ponavljam, onaj koji je rođen u Hrvatskoj, tko poštiva zakone Republike Hrvatske, politički Hrvat, ovo je njegova ili njena domovina. Otac Hrvatske domovine je Ante Starčević. Njegova majka je bila pravoslavka. Da li to znači da je baka Hrvatske domovine Srpkinja? Ja mislim da je ovo stvarno, stvarno više glupo. Ako nemate pametnih pitanja, ali ja imam puno pametnijeg posla. Doviđenja, ugodan dan. Dobro.
Kako se mi danas borimo protiv infiltriranog neprijatelja, tako će jednom naši potomci se boriti protiv Sajlonaca, replikanata i ostalih robotskih Srba koji će imitirati ljude. Neprijatelj nikada ne spava, što nam je plus, jer deprivacija sna smanjuje kognitivne sposobnosti. Ali zato dobro pogledajte u svoje obiteljsko stablo, jer neprijatelj se možda skriva u ogledalu. Ako zaista volite Hrvatsku, pratite nas na našem YouTube kanalu. U suprotnom, marš u Srbiju!